Gordan Topić snove proučava više od polovine svoga života, a 7 godina poučava vježbe za lucidno sanjanje. Snovi u kojima smo svjesni da sanjamo nazivaju se lucidnima. Za razliku od običnih snova kojih se sjećamo tek nakon buđenja, svoje uloge u lucidnom snu svjesni smo tijekom spavanja. Iako se takvi snovi mogu pojaviti spontano, Gordan Topić kaže da svjesno sanjanje treba vježbati. Kad to počnete raditi, odnosno kad počnete vježbati, vrlo brzo rezultati dolaze. Kad se tokom godina to vježba, rezultati postaju očiti i vašoj okolini, zato se mijenjate, jako se mijenjate. Ali da biste vi vidjeli promjenu, morate voditi svoj dnevnik, psihološki dnevnik, kako snova, tako i svojih vježbi i to se skupa, inače nemoguće znati kako se mijenjati. Prije pojave lucidnih snova potrebno je postati aktivan sanjač, što znači svake noći snivati i prisjećati se snova. No prije svega važna je higijena spavanja koja omogućuje zdrav san. Nakon toga slijedi praćenje snova i tek poslije njihovo razumijevanje. Radi se o tome da kao prvo mi se moramo odvojiti od sadržaja svoga uma, to su misli. Jel? Iako mi mislimo te misli, mi nismo te misli. To je buka našeg uma. Znači na neki način moramo ih distancirati. Zatim trebamo vježbati relaksaciju u bilo kojem vidu. I treća stvar, trebamo znati leći u krevet. Znači, kad se legne u krevet, ne smije se baciti ko vreća, niti se treba napet u krevet. Znači, postoje određeni načini kako leći, kako se svjesno opustiti i kako utonuti svjesno u san. Zapisivanje, odnosno mapiranje snova, služi kako ih ne bismo zaboravili i bolje ih razumjeli. Polaznici škole lucidnog sanjanja kažu da svakodnevno vježbanje i bilježenje snova donosi promjene u snovima, ali i na javi. Sanjam više jer čovjek kad se fokusira da se snovi zapisuju i kad vježba te sve vježbe, onda se sanja više i na neki način bolje se razumije snove. Jer u snovima se najčešće pretapamo iz mjesta u mjesto, iz osobe u osobe, iz osjećaja u osjećaj. Upravo te osjećaj je onaj koji je najbitniji, o kojem on govori. Pokušavaš shvatiti što iza tog osjećaja, iza te osobe, iza tog događaja koji ti se događa u snu, što se događa iza toga. Lucidno sanjanje postaje način života jer se ne odnosi samo na vrijeme spavanja, nego i na budno stanje. Jasna Maceljski aktivno sanja posljednje 4 godine. Često sam znala sanjati razne motive i snove koji su se ponavljali. I često sam znala čak imati i noćnih mora. Međutim, onda sam shvatila da to nije ništa što je vanjsko, nego to sam ja iznutra. Ja koja moram proraditi svoj osjećaj i za sve to postoji nekakva simbolika. I kad se to riješi, kad se na neki način implementira ona naša, ajmo reći, i tamnija strana u svakodnevni život, onda sve postaje puno lakše. Svi znamo spavati i znamo da je spavanje biološka i psihološka potreba, a sanjanje nasušno poput disanja. Bez obzira na to sjećamo li se svojih snova ili ne, oni su mehanizam za preživljavanje, način na koji um štiti i čuva ravnotežu u budnom stanju. Činjenica da ljudi od samog postanka pokušavaju dokučiti tajnu snova ne bi nas trebala obeshrabrivati, nego poticati.